Kad krećete u proces posvojenja i taj odvjetnik s kojim radite, koji je vama posrednik na neki način, koliko košta cijeli taj postupak posvojenja? Ovako. Ja ću vam reći, ja ne mogu govoriti o drugim cijenama, ja sam vrlo tu otvorena. Postupak posvojenja je od 5 do 5,5 tisuća dolara za dijete, s time da od toga on plaća takse. Znači, to je odvjetnički rad plus plaćanje taksi koje on ima nešto za sudove, za izdavanje putovnice i sve ono što on ima. Znači, nisam tu vidjela nikakvu brutalnu cijenu u odnosu na one cijene koje uzimaju američke agencije koje se kreću od 40.000 dolara pa nadalje. I tu sad ljudi mrljaju. To sam vas htio pitati. Pa je li moguće da se i sa tih 5.000 dolara koje ste dali odvjetniku, da se kupuju neki suci, da se kupuje možda naklonost majki koje prodaju tu djecu, kako neki kažu? Ajte vi procijenite. Da. Je li to je ta novac? Je li to ta količina novca koja bi mogla potkupiti cijeli pravosudni sustav DRC Konga, uključujući i majke? To je taj novac. A vi dajete nešto i sirotištu, odnosno domovima? To je sve, što se tiče davanja sirotišta i domu, to vam je individualno tko koliko može, želi, hoće i koliko ima zapravo materijalnih mogućnosti. To nije naredba. Ali je nekako, kad vidite ta sirotišta, kad vidite kako to izgleda, ti intuitivno šaljete nešto. Koliko hoće, možeš 10 dolara, možeš 50 dolara, možeš 100. Nema tarife.